U nastavku govorimo o aktuelnostima sa bosansko-hercegovačkog tržišta. Pogledajte šta nam to novo nudi Porsche BH. Kako bi vozači bili sigurni da njihovo vozilo zimske nepogode nisu trajno oštetile na bilo koji način, te kako bi sigurno krenuli u susret proljeću, automobilski lider u Bosni i Hercegovini Porsche BH preporučuje posjetu ovlaštenim servisima u periodu od 14.3. do 30.4.2016. godine. Porsche BH kao importer za vozila Volkswagen grupacije, tačnije Volkswagen, Škoda, Audi, Seat, svakog proljeća organizira besplatni vizualni pregled vozila. Tako da će od 14. marta do 30. aprila kupci moći u našim ovlaštenim servisima pregledati besplatno svoje vozilo po 14 kontrolnih tačaka. Kontrolna lista proizvođača podrazumijeva sve bitne stavke za optimalnu funkcionalnost i sigurnost vozila, kao što su osvjetljenje, uređaj za brisanje vjetrobranskog stakla, metlice brisača, akumulator, upravljački, kočioni, rashladni i izduvni sistem, profil guma, karoserija i lak, sirena, mjenjač, podvozje i kočiona tečnost. Osim besplatnog pregleda vozila, mjesec april u ovlaštenim servisima donosi i niz pogodnosti vezanih za ljetne gume renomiranog proizvođača Dunlop. Zakonska obaveza korištenja zimskih guma prestaje 15. aprila. U okviru proljetnog servisa, svi naši kupci koji posjete naše ovlaštene servise moći će vidjeti i pronaći novu paletu Dunlop ljetnih guma. Zašto Dunlop? On je među vodećim renomiranim proizvođačima guma svakako, generalno, a naš je partner dugogodišnji i u stanju su isporučiti sve oblike i dimenzije guma koje naši kupci trebaju. Iako postoji vječita dilema da li mijenjati gume po sezonama ili koristiti cjelosezonske pneumatike, iz Porsche BH ističu. Mi i Dunlop preporučujemo da se gume ipak mijenjaju. Po nekom jednostavnom pravilu, dakle, kada je temperatura konstantno iznad 7 stepeni, dakle, preporučujemo da se nabave nove ljetne gume. Zašto ljetne, zašto ne voziti TM+S-ne i zašto ne zimske u ljetnom periodu? Upravo zato što su ljetne gume napravljene u posebne kaučuk smjese koja će izdržati temperature i čak i više od 50 stepeni Celzijusa. Nova serija pneumatika Dunlop Sport Max RT2, kako ističu iz Porsche BH, još je jedan razlog u nizu za posjetu jednog od 40 ovlaštenih servisa širom Bosne i Hercegovine. Dakle, do kraja aprila ste u mogućnosti posjetiti bilo koji od ovlaštenih servisa Volkswagen, Škoda, Seat ili Audi mreže. Dođite besplatno, pregledajte svoje vozilo i sigurnim koracima krenite u proljeće.